Povodom dana Planeta Zemlje u sklopu kampanje Ne budi loš, koristi koš, održat će se nekoliko događanja i akcija. U ponedjeljak 22. u 11.13. u Vršilnici u Zaprešiću organizirana je edukativna radionica sa nagradnim kvizom za djecu četvrtih i petih razreda. Doći će djeca sa područja škola i Zaprešića i okolnih općina. U okviru toga održat će predavanje gospođa Polonio iz udruge gradova. Ona ima naziv Prasac na Madracu i njena, njena zapravo prilagođeno djeci je isto također ekološka tematika o otpadu i kako djecu potaknuti ekološko osvješćivanje kod djece. Nakon nje, budem ja isto djeci održala jedno kratko predavanje oko oznaka na ambalaži kako razvrstavati otpad. Između ostalog djeca budu imala na kraju nagradni kviz gdje budu, ako budu ispravno odgovorila, gdje ide koji otpad. Mm -hmm. Čisto da vidimo koliko znaju, ali djeca znaju bolje nego odrasli. Sli, Biće nekakve nagrade za djecu, tako da evo se nadamo da će to u svakom slučaju biti djeci zabavno. Što se tiče ove veće akcije, Eko akcija je planirana u subotu 27.4. sa početkom u 11. sati. To je zapravo ekoakcija koju organizira uh, uh, uglavnini grad Zaprašić, sve okolne općine će se pridružiti. Naravno, uh, uh, tema je ova kampanja. Uh, pridružit će nam se ronioci iz uh, uh, kluba adriatic kroz Zagreb koji će napraviti ekoakciju čišćenja. Dakle, imat ćemo oko desetak ronioca koji budu počistili jezero. Sav otpad koji se bude izvadio će se izvagati i moći ćemo ga tamo ovaj, vidjeti koliko smo otpada skupili. Osim ronioca, svi ste pozvani doći, dobit ćete rukavice, dobit ćete one vreće za skupljanje smeća i eto, nadam se da će se akcije ljudi odazvati. Osim samo akcije čišćenja, odazvat će se svi načelnici, naravno, i gradonačelnik Turg. bit će tu i pozdravna riječ. Biće također i prigodne aktivnosti za djecu, dakle, isto tako nagradni kvizovi, djeca će moći obojati, Biće će promo materijala za u obliku nagrada. Također ćemo imati drugi promo imat ćemo i kape, šilterice i građane. Bi molila isto tako da se malo aktiviraju po tom pitanju. Pa evo, bit će stvarno program je predviđen u trajanju od dva sata. Evo, ako sat vremena čistimo i ostatak, evo, budemo utrošili, imat ćemo svoje štandove. Svi koji budu zainteresirani za bilo koju temu, bit će tamo nas dosta koji budemo onda o tim temama razgovarali ova akcija namijenjena je svima kao i mnoge tematske ekološke radionice koje se održavaju u mnogim jedinicama lokalne samouprave Zaprešičko kraja o čemu informacije možete pronaći na njihovim stranicama samo jedna edukacija